u lipnju mjesecu. Navršio je nekoliko desetljeća plus 2 godine. Ali on ima još vremena. Zato što je jedan pjesnik, tek u svojoj 92. godini počeo pisati poeziju. Tako i od Zvonca nakon fotografija očekujemo poeziju. Ja bih ovako rekao, na jednoj međupostaji staze Tramuntana na otoku Cresu, kaže, i u kamenu život se krije, usanjan, ali tu je, lupi ga i čućeš kako mu srce bije. Dakle, to je mjesto Micko i tako dalje, ali ja to spominjem upravo radi ove poveznice, jer ovdje prisutni Zvonimir je i tamo na Cresu, na sjevernoj strani otoka Cresa, bio očaran kamenom. Naravno, bilo je to drugih iskušenja koja sad nećemo spominjati. I sad se mi nalazimo pred pitanjem čemu ove slike prepune života, mita, poezije, ponajprije života. Pronađimo svako kroz svoje oko gdje se taj život krije. U slikama, u treptaju oka, u kadru za kojim tragaju mnogi korisnici ili tragači za svjetlom. To je to gledanje, to je oko koje gleda. I sad smo tu kod teme izložbe. Jure Kaštelan je napisao tu pjesmu i on veli, i ti ruko koja dižeš dlijeto, ne daj mi život čovjeka, to kamen poručuje. I ti ruko koja dižeš dlijetu, ne budi me. Ne daj mi oči koje gledaju zločin. Vrlo zanimljivo. I zanimljiva je ta Jadikovka kamena koju Zvonko bira za temu svoje izložbe, odnosno za njezin naziv. Recimo, Mark Tisdale, onoj poemi Kameni spavač, zapravo u knjizi, on u jednoj pjesmi kaže: trebalo bi opet naučiti da slušamo kako kiša pada, trebali bi se odkameniti i poći bez osvrtanja kroz kapiju grada. Trebali bi se odkameniti i proći bez osvrtanja kroz kamenu kapiju ovoga kamenog grada. I tako dalje. I ja zato povezujem i stihove i ruku i oko. I govorim o tome da je Zvonac loveći taj kadar, u ovom slučaju loveći ovaj kadar, zapravo prisvojio onu izreku koja je isto tako nastala na otoku, koju nas je sve fascinirao, a to je, ta izreka glasi ovako, ja sam je malo interpretirao, glasi: teško je hoditi po zemlji bez uporišta okaca. To je oko jednog Zvonimira Kouktića, koji dakle ima vremena. Ima vremena kao onaj pjesnik koji se vratio na otok Cres, sjeo pred pogledavši grad u svojoj 92. godini, počeo pisati poeziju. Nakon ovih kamena, koje će kao obični pogledati pažljivo, ja očekujem da je Zvonac, dakle, u 92. ima tome još, počne pisati poeziju. I još u svojoj 92. Pa, i još bih spomenuo nešto što je Zvonimira Kouktića jednako fasciniralo, a to je Danijel Načinović i ono njegov spjev Križ na groti. Također on ima svoju tajnovitost i svoju istinu i život u kamenu. I na kraju spominjem i Vladimira Nazora i 3 njegova zapisa o Braču, to ćete naći negdje na internetu, o otoku bez kruha, bez vode i bez putova. Zvonac odgovara na nekoliko od ovih pitanja. A da li će on sada nešto reći, na njemu? Ja sam završio svoj drugi govor. Hvala. Ne znam šta bi ja tu dodao. Poznavali smo istog čovjeka, monsignora Banderu iz Beloga na otoku Cresu, i kad bi ga nešto pitali ili nešto snimali, on bi rekao: ma Zvone, ma čemu me pitaš za te starine? Sidi, ma popira kiju. Živio je 103 godine, ali preživio je sve, od Austro-Ugarske. Koliko je? Promijenio je 6 papa. 6 papa. Negdje 2016. otišao i tu je, dakle, moram i sebe malo hvaliti, ukazat ću nekoliko fotografija iz neke povijesti, a riječ je o 95. godini, dakle to je prije gotovo 30 godina. I najbolji ovdje slušatelj ili posjetitelj koji govori kako je, kad je rođen gospodin Kouktić, kojeg datuma ne morate reći godinu, dobit će jednu nagradu, jedan predgovor jednoj izložbi koja se dogodila u Puntu na otoku Krku pod nazivom Cima. Ja vas ne cimam, nego pitam, pa pokušajte na to odgovoriti, da ja prikažem ovih nekoliko fotografija. Ja mu znam jednu
Ima sam putovnicu i sve. Pa ja znam, daj. Reci. Da. Znam, Znam. i ovaj. Evo, znam. Čekaj, Timo da vidimo šta. Evo, usput, naravno vidite ovo što je Zvonac, što je Zvonac radio, a ovdje je nekoliko fotografija koje su nekako, ne znam da što se ne vrte. Moraš stisnuti. Da. Pa će evo ga. O kojima se isto nešto može reći, to je plakat za Janko kamena. Ovdje je Zvonac koji govori i gleda svjetlom, gleda okom, on gleda kroz objektiv naravno. Gleda kroz objektiv često je malo crno bijelo. On plovi brodom, pokušava navigati. Ovo je taj predgovor izložbe Sima iz davne 95. godine. Ovo je jedan predgovor o Zvonkovoj izložbi ranijoj. Ovdje je stanoviti kum i drugi kum. Ovdje naravno čini se bave dakle, umjetnošću. Ovdje je Zvonac u Dubu, starom, najstarijem hrastvu na otoku Cresu, kojeg je naravno nedavno srušio grom, odnosno prije nekoliko godina. Ovdje je Zvonac, naravno, interpretacija one tamo performance, vjerujem, isto neke godine snimljeno. Zvonac opet u Dubu, odnosno u hrastu. I kamene priče gdje se ovo sve događa, zapravo kamene priče su jedna priča zanimljiva. Ovdje je naravno jedan stariji čovjek, jedan mlađi čovjek, dva Banja Lučanina. I ovdje je pjesma koju bi vam rado izgovorio, ali vi sigurno znate, čitate glagoljicu, pa je možete ovdje pročitati. Ako ne znate, ako imam jednu minutu vremena, ja ću je sada izgovoriti, jer ona se zove Ham. Riječ je o pjesniku sa Cresa, dakle iz mjesta Beli, on se zove Andro Vid Mihičić, a pjesma ide ovako. Bože, uvedi me u hram, bez cvijeća i svijeća, u skroman hram, tih i prazan. Zatvori za sobom vrata i prozore zazidaj sve, da u toj tami budemo sami. Tu mi zasjaj oko, da progledam i vidim što vidio nisam ni s najvišeg vrhunca u sjaju dana i tvojega sunca. Osvijetli me i pročisti svega, da u tom tamnom i praznom hramu bude i svijeća miris i svijeća plan, ja sam. Evo. Bravo. Imam još jedan primjer Sime, a neko ko hoće sačuvati pjesmu, evo je tu instruktora. Također na glagoljici uvijek. Ali Sima, koji broj? To ima kao broj? Da, Sima je dakle baci Sima. Otvoreno, gledaj.